Hvala puno predsjedavajuća. Dakle, prva inicijativa se tiče prethodnog prijedloga za dnevni red, a odnosi se na informaciju u vezi izgradnje bloka 7 Tuzla. Mislim da trebamo čim prije dobiti dakle informacije dokle se došlo sa navedenim, da li je isti privremeno ili trajno blokiran, i ono što nama trebaju su vjerodostojne informacije, što znači da dobijemo direktne odgovore prije svega od Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, ali svakako od federalnih institucija, nadležnog ministarstva, ureda premijera i slično. Dakle, to je prva inicijativa i evo, drago me da ćemo već sutra krenuti u realizaciju iste. Druga inicijativa se odnosi hitne sanacije i rekonstrukcije lokalnog puta na relaciji Dokanj Bakaluše Šabani. Riječ je o lokalnom putu koji se često koristi od strane mještana, prije svega kako bi išli u grad, posebno mještani koji su zaposleni, dakle svakodnevno ga koriste, ali je put u katastrofalnom stanju, godinama nije uređen, nije se ništa što saniralo, i ono što je meni bitno da ovdje predstavim jeste u stvari da imamo oko 60 potpisa mještana koji zahtijevaju, dakle i ovo prilažem zajedno sa ovom inicijativom, zahtijevaju da se čim prije izvrši sanacija ovog puta, dakle oni su putili te potpise, i meni je posebno drago, svi članovi savjeta mjesne zajednice Breške su dostavili mi dakle zahtjev za navedenim da delegiram na gradsko vijeće, i nadam se da ćemo na bazi navedenog učiniti čim prije da se ovo pitanje riješi. Zadnja inicijativa da se tokom proljeća i ljeta intenzivno kosi trava dječjim igralištima širom grada Tuzla. Nažalost, svjedoci smo, dakle, svako veće igralište za djecu širom grada je zapušteno u smislu da se ne kosi trava, baš sad kada imamo najezdu zmija, kada imamo neke druge potencijalne rizike opasnosti po djecu. Ja sam ovdje priložio nekoliko fotografija, zaista je ovo frapantno, dakle, zapušteno totalno, igralište izgleda kao da je iz 90. dakle, 96. kao da je izašlo iz rata i slično. Mislim da moramo, da kažemo, svi zajedno raditi na tome, i mještani, ali i nadležne javne kompanije, kako bi čim prije pokosili travu i omogućili djeci da se igraju. Djeca su budućnost i moramo misliti na njih. Hvala puno. Hvala vama. Sljedeća vijećnička inicijativa, vijećnik Nikica Vidović, izvolite.